poslove dana državnosti i to je jučer rekao Kovarević na pitanju novinara, što bi njegovo... Hrvatski Vučko je malo zahirio. Ako on doista misli da je građanima ove zemlje prioritet koji je praznik, kada, onda doslovno ne razumije one ljude koji žive sa 700 eura o kojima smo pričali prošli tjedan ili još manje, jer prosječna mirovina je ispod tog iznosa. Dakle, ako smo sveli hrvatsku politiku i ono što bi mi kao političari, zastupnici, ministri, članovi vlade, predsjednik vlade se trebali baviti, ako to svodimo samo na praznike, onda žali Bože takvu politiku. Na takve gluposti kakve on u stanju izgovoriti, sramota me i odgovarati. Kako